Dobar dan, dragi učenici prvih razreda, ja sam Ivica Borić, a u današnjoj video lekciji iz geografije govorimo o tlaku zraka. Odgojno obrazovni ishodi današnje video lekcije su sljedeći. Objašnjava tlak zraka te koristi s njim povezane mjerne jedinice, uređaje i način mjerenja. Analizira podatke iz tablica i grafičkih prikaza. Budući da je ovo video lekcija, ovaj video u svakom trenutku možete zaustaviti kako bi vodili bilješke o vašim bilježnicama. A osim bilježnice, svakako pripremite i geografski atlas. Ono što na ovoj fotografiji ne vidimo, nazivamo zrakom. Zrak ima svoj volumen, ali i svoju masu. Nevidljiv je, pa nam se zbog toga može učiniti da on i ne postoji. Ali zrak postoji. Zrak zauzima prostor, čak i ako ga ne možemo vidjeti. Zrak ima svoju težinu, čak i ako ga ne osjećamo. Težinu zraka osjećamo kao tlak. Tlak zraka, kojim zbog svoje mase atmosfera pritišće zemlju, naziva se i atmosferskim tlakom. Tlak zraka najjednostavnije definirati kao težinu stupca zraka kojom on djeluje na površinu zemlje. Iskazuje se u paskalima, a zbog jednostavnosti često i u hektopaskalima ili u milibarima. Tlak zraka se uslijed fizičkih uvjeta na zemlji neprestano mijenja u prostoru, ali i u vremenu. Upravo zbog toga određena je veličina tlaka zraka na morskoj razini, i to pri 45 stupnjeva geografske širine i 15 Celzijusevih stupnjeva. Tlak zraka u tim uvjetima iznosi 1013 hektopaskala. Takav tlak zraka nazivamo normalni tlak zraka. Slika broj 1 nam prikazuje živin barometar u kojem stupac žive odražava promjene tlaka zraka. Prema promjeni visina stupca žive očitava se vrijednost tlaka zraka. Druga slika, odnosno slika broj 2, prikazuje suhi barometar ili aneroid koji se sastoji od više elastičnih tijela u kojima se nalazi opruga koja uslijed promjene tlaka zraka mijenja položaj. Vaš zadatak je da s aneroida očitate vrijednost tlaka. Podaci koje vidite na ekranu prikazuju vrijednost klimatskih elemenata na dvije meteorološke postaje. Prva je Makarska, a druga je Biokovo, odnosno Sveti Jure na Biokovu. Prije nego krenemo na zadatak, u vašim kartama pronađite Makarsku i Svetog Juru na Biokovu. Zatim promotrite podatke i odgovorite na pitanje kako nadmorska visina utječe na vrijednosti tlaka zraka. Video zaustavite, a odgovor na pitanje napišite u bilježnice. Nadam se da ste uočili kod ovih podataka da tlak zraka je pao s nadmorskom visinom. Nadmorska visina na prostoru Makarske je oko 50 metara, a na Svetom Juri na Biokovu je viša od 1700 metara. Na Svetom Juri tlak je niži nego što je to u Makarskoj. Dakle, nadmorskom visinom tlak zraka pada. U nastavku video lekcije naučit ćemo što je barometrijska stopa. Pa barometrijska stopa je veličina koja pokazuje koliko tlak zraka pada s porastom nadmorske visine. Koristeći podatke tlaka zraka i nadmorske visine za Makarsku i Biokovo, odnosno Svetog Juru, iz prethodnog zadatka izračunajte vrijednosti barometrijske stope. Molim vas da zadatak riješite u vašim bilježnicama, te naravno da zbog toga zaustavite video. Rješenje zadatka glasi: razlika, visinska razlika, dakle razlika u nadmorskoj visini između Svetog Jure i Makarske iznosi 1710 metara, a razlika u tlaku zraka je 190,5 hektopaskala, što znači da se tlak zraka za svakih metar nadmorske visine smanjivao za oko 8,9 hektopaskala. U ovom konkretnom primjeru, dakle barometrijska stopa, iznosi 8,9 hektopaskala. S porastom nadmorske visine smanjuje se tlak zraka, ali ne jednako, odnosno on se ne smanjuje linearno, već isprva naglo, a zatim sve sporije. Barometrijska stopa u najnižim slojevima troposfere iznosi 1 hektopaskal za prosječno 8,4 metra nadmorske visine.
Utjecaj niskog tlaka zraka na ljude može biti značajan. To najbolje vidimo na velikim nadmorskim visinama, odnosno na prostorima iznad 2500 metara. Tu se zbog niskog tlaka zraka, odnosno zbog toga što je zrak izrazito rijedak, može javiti kod ljudi i visinska bolest. A neki od simptoma te bolesti su glavobolja, gubitak apetita, povraćanje, slabost, vrtoglavica, pa čak i problemi sa spavanjem. Ako se uspon nastavi, bez prilagodbe organizma, može doći do visinskog edema pluća ili mozga, pa čak i do smrti. Međutim, ipak ljudi žive u velikim nadmorskim visinama, primjerice u Himalaji ili u Andama. U tim prostorima ljudi, ali i životinje, su razvili različite prilagodbe na nizak tlak zraka. Primjerice, tako ljudi koji žive u tim prostorima imaju prostrana prsa, što im omogućuje veliki ventilacijski kapacitet. Također, imaju znatno veće srce u odnosu na stanovnike nizina. Pručite grafički prikaz za Senj u kojem su prikazani vrijednosti tlaka zraka i temperature zraka, te odgovorite na pitanje kako se mijenja tlak zraka promjenom temperature zraka. Vjerujem da ste u grafičkim podacima primijetili da je pri padu temperature zraka došlo do porasta tlaka zraka. Pa možemo zaključiti da hlađenjem zraka tlak zraka raste, a zagrijavanjem zraka tlak zraka pada. Naime, hlađenjem se zrak steže, te postaje teži i gušći, zbog toga jače pritišće zemljinu površinu, a to znači viši tlak zraka. Zagrijavanjem se zrak širi i razređuje, te postaje lakši, a to u biti predstavlja niži tlak zraka. Tlak zraka se također mijenja i promjenom količine vlage u zraku. Vlaga je naime lakša od zraka. Pa što ima više u zraku, to će zrak biti lakše, a zbog toga je i tlak zraka manji. Suhi zrak s malo vodene pare je teži, te zbog toga radi jači pritisak na zemljinu površinu, to jest ima viši tlak zraka. Promjene tlaka zraka su vrlo važne jer uzrokuju gibanje zraka, to jest vjetar, a time utječu na niz promjena u atmosferi. Primjerice, vjetrovi donose padaline. Ponovimo čimbenike koji utječu na promjenu tlaka zraka, a kojima smo do sada kroz video lekciju pričali. Tlak zraka najviši je na površini Zemlje, gdje je atmosfera najgušća. Porastom nadmorske visine zrak je lakši i rjeđi, pa je tlak zraka niži. Promjena temperature zraka također uzrokuje promjenu tlaka zraka. Sa snižavanjem temperature zrak se sažima, postaje gušći, a tlak zraka se povećava. S porastom temperature zrak se širi, postaje rjeđi, a tlak zraka se snižava. Vodena para također djeluje na promjenu tlaka zraka. Ona je lakša od zraka, pa zrak koji sadržava puno vodene pare ima niži tlak zraka od onog koji sadrži malo vodene pare. Tlak zraka se može prikazati i na geografskoj karti. Ispred nas je jedna takva karta, odnosno ispred nas je sinoptička karta, gdje je između ostalog prikazan i tlak zraka, odnosno vrijednosti tlaka zraka su na njoj prikazani uz pomoć linija koje nazivamo izobare. Sva mjesta, odnosno sve točke koje imaju istu vrijednost tlaka zraka nalaze se na jednoj izobari. Uzmimo za primjer izobaru 1020. Sve točke na ovoj crti, dakle na izobari 1020, imaju tlak zraka 1020 hektopaskala. Na ovim kartama prikazana je i ciklona, odnosno barometrijski minimum, to je područje niskog tlaka zraka. Također prikazana je i anticiklona, odnosno područje barometrijskog maksimuma, to je područje visokog tlaka zraka. Vaš zadatak je da na ovoj karti pronađete primjer ciklone, odnosno anticiklone, i da odgovorite na pitanje kako su označeni. Kako biste zadatak uspješno riješili, zaustavite video. Mi smo učili da je normalan tlak zraka
1013 hektopaskala. To znači da prostori iznad 1013 hektopaskala imaju visoki tlak zraka. Kako bi pronašli anticiklon na ovoj karti, moramo tražiti prostore iznad 1013 hektopaskala. Središte maksimuma se na sinoptičkim kartama označava slovom V. A ako su karte iz engleskog govornog područja, kao što je ova u primjeru, onda slovom H. Pa pronađimo jedan takav sustav. Evo ga. Primijetite da je kod anticiklone u središtu najviši tlak zraka, a on se prema rubovima smanjuje. Obrnuto je kod ciklone. Kod ciklone, koju na ovoj karti označava slovom L, a na hrvatskim kartama sa slovom N, u središtu je najniži tlak zraka i on se prema rubovima povećava. Dakle, to su primjeri ciklone i anticiklone. Dakle, sustava niskog tlaka zraka i sustava visokog tlaka zraka. Zrak u polju niskog tlaka zraka, odnosno cikloni, struji od rubova prema središtu. Takav zrak se izdiže i hladi, te zbog toga nastaju uvjeti za nastanak oborina. Kod anticiklone zrak struji od središta prema rubovima, te iz gornjih slojeva troposfere prema površini zemlje. Pri spuštanju dolazi do zagrijavanja zraka i tako dolazi do uvjeta za nastanak vedrog vremena. Dakle, dok ciklone donose nestabilno vrijeme, obično padaline, anticiklone donose stabilno, odnosno vedro vrijeme. Za primjer ćemo uzeti anticiklone, odnosno ciklone koje utječu na vrijeme u Hrvatskoj. Sibirska anticiklona zimi u Hrvatsku donosi hladno, ali vedro i suho vrijeme. A azorska anticiklona, koja je dominantna ljeti, donosi postojano, toplo i suho vrijeme. U Hrvatskoj, na vrijeme duž Jadranske obale, dominantno utječe dženovska ciklona, koja donosi nestabilno vrijeme, obično kišu. Postoji također i islandska ciklona, koja najintenzivnije utječe na vrijeme u Hrvatskoj tijekom zime, ali isto tako i ranog proljeća. U nastavku video lekcije obrazložite odgovor na pitanje. Koja sinoptička karta prikazuje raspodjelu tlaka zraka u siječnju, a koja u srpnju? Kako biste uspješno riješili zadatak, video zaustavite. Odgovor na pitanje glasi. Lijeva karta prikazuje raspodjelu tlaka zraka u siječnju, a desna u srpnju. Već smo naučili kako tlak zraka ovisi o temperaturi zraka. Sad pogledajmo primjerice raspodjelu tlaka zraka na azijskom kontinentu. Na lijevoj karti na njim je polje visokog tlaka zraka, a to nas upućuje na niske temperature. Evo, pogledajmo na karti azijski kontinent i polje visokog tlaka zraka. Na desnoj karti je prikazano nad azijskim kontinentem polje niskog tlaka zraka. To nas upućuje na visoke temperature, odnosno na godišnje doba ljeto. Dok nad velikim kopnenim masama ljeti vlada polje niskog tlaka zraka, a zimi polje visokog tlaka zraka. Postoje određeni dijelovi zemlje gdje postoje polja stalnog tlaka zraka. Uzmimo primjer prostor oko ekvatora. Oko ekvatora i zimi i ljeti, dakle tokom cijele godine, je polje niskog tlaka zraka. A oko obratnica je stalno polje visokog tlaka zraka. Dakle, i ljeti i zimi. Kako bi provjerili znanje vezano za tlak zraka, spojite se na poveznicu HTTP, dvije točke, dvije kose crte, bit.ly, kosa crta, tlak zraka. Provjeri znanja možete pristupiti i pomoću QR koda. Na kraju video lekcije zahvaljujem vam se na pažnji. Lijep pozdrav!